Poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Dobra vam večer. Hrvatska je 15. siječnja 1992. godine međunarodno priznata, no tek 6 godina nakon toga na isti datum postala je i cjelovita. Mirnom reintegracijom Podunavlja ustavnopravni poredak Republike Hrvatske. Povodom dvaju važnih obljetnica vijenci položeni i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Stišavaju se reakcije na rezultate popisa stanovništva. O ovoj temi govora je danas bilo i na obilježavanju u Vukovaru. Današnje dvije obljetnice prigodnim programom obilježene i u Bogdanovcima. Hrvati su svoj stoljećima dug san dosanjali prije točno 30 godina. 15. siječnja 1992. godine dan je koji se mnogima urezao u pamćenje. I gotovo svi sudionici tog vremena pamte gdje su se nalazili u trenutku kada je cijela tada Evropska zajednica priznala Republiku Hrvatsku kao suverenu i samostalnu državu. No svoju slobodu nismo dobili lako. Ona je ispisana krvlju brojnih ubijenih i ranjenih koji ni u jednom trenu nisu dvojili trebaju li dati sebe i dijelove svog tijela za nezavisnost lijepe naše. Hrvatska je 15. siječnja 1992. godine međunarodno priznata, no tek 6 godina nakon toga na isti datum postala je i cjelovita mirnom reintegracijom Podunavlja u ustavnopravni poredak Republike Hrvatske. Velika euforija, slavlje, suze, radosnice zavladale su Hrvatskom na današnji dan prije 30 godina. Gotovo da nema sudionika toga vremena koji se ne sjećaju gdje su bili i kako su se osjećali 15. siječnja 1992. godine. Kako se ne bi sjećao? Kako ste primili tu vijest da nas je priznala cijela Evropska zajednica? Krasno. Najbolje što mi se moglo desiti u životu. Jer ono je bilo najavljivanje, hoće, neće, pa odgađanje, pa jedni hoće, drugi neće. I onda kad se to desilo, to je bilo jedno veliko olakšanje. Izuzetno zadovoljstvo među svima nama, tako da je između ostalog bilo i puno suza od sreće. Sjećate gdje ste bili u to vrijeme tada, 15. siječnja? A vjerovatno još u uniformi. Odluku o priznanju Hrvatske i prije 15. siječnja 1992. donio je prvi Island, a potom i Sveta Stolica, Njemačka, Belgija, Švedska, Slovenija, Ukrajina, Litva, Latvija, Estonija, Malta, San Marino, a potom i sve države članice Evropske zajednice. Tim povodom naciji se putem televizije obratio i tadašnji predsjednik. Nakon što je proglasila svoju samostalnost i suverenost, i raskinula svoje državnopravne sveze s bivšom jugoslavenskom državnom zajednicom, Republika Hrvatska postigla je evo i međunarodno priznanje svoje neovisnosti. I tako se nakon punih 9 stoljeća Hrvatska vratila u međunarodnu zajednicu kao slobodna i međunarodno priznata država. Održali smo se u prošlosti, pobijedili u sadašnjosti, naša je i budućnost. A budućnost je prije svega podrazumijevala cjelovitost, jer te 1992. godine trećina zemlje bila je pod okupacijom. Nakon pobjedničkih vojno-redarstvenih akcija Bljesak i Oluja 1995. odlučeno je okupirani dio Hrvatskog Podunavlja vratiti Hrvatskoj mirnim putem. Mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja ostaće u povijesti zabilježena kao presedan za uspostavljanje mira. Proces je završio na današnji dan prije 24 godine. No rat za mnoge ni danas nije završio. Obitelji nestalih još uvijek čekaju istinu. I 24 godine nakon povratka Podunavlja u hrvatske okvire, istina se zataškava, a nova grobnica kod Bobote kod mnogih je probudila nadu. Nadam se kad je ovako krenilo sa otkapanjem masovnih grobnica da ću imati ja tu, nazovi sreću, da pronađem gdje su posmrtni ostaci moga sina, da ja nađem neki svoj mir, da ima grob kao što dolikuje svakome živome biću koje se rodi i koje mora umrijeti. I 30 godina nakon međunarodnog priznanja Hrvatske nestali još nisu pronađeni, a odgovorni za ratne zločine nisu kažnjeni. Osim ovih bitaka vodimo i druge ratove. Nakon 30 godina, je li to ono što ste očekivali tada? Ne.
Ne. Jesu li ispunjena očekivanja? Nisu ni malo. Mi smo sad izgubili državu, dobili smo državu u ratu i posle smo sad izgubili u miru, to je najtragičnije. Ne, nikako. U kojem smislu? Pa u svakom smislu. Mislim, od zapošljavanja mladih do penzija na starijih, do plaća. Kad se okrećemo iz bivšeg sustava u kapitalizam, to je sasvim nešto drugo. Treba to shvatiti malo na neki drugi način i bit će sve okej. Okay. Danas, nakon 30 godina, je li to što ste zamišljali tada? Pa od prilike. Ne može biti nikad ono nešto, kad nešto obećate 100%, nego to je otprilike to, da. Težnja o samostalnosti Hrvatske je ostvarena. Imamo svoju državu, no u njoj imamo sve manje ljudi. Točnije, u posljednjih 10 godina ostali smo bez gotovo 400.000 stanovnika. Dvije važne obljetnice, 30. obljetnicu međunarodnog priznanja Hrvatske i 24. obljetnicu završetka procesa mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, obilježene su i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Izaslanstva su vijence položila na memorijalnom groblju u Vukovaru. 15. siječanj 1992. godine datum je koji je zlatnim slovima uklesan u cijelu 14-stoljetnu povijest hrvatskog naroda na ovome prostoru, jer tada je u jeku Domovinskog rata Hrvatska međunarodno priznata kao neovisna država. Suverena i samostalna Republika Hrvatska. Gotovo trećina zemlje tada je bila pod okupacijom Jugoslavenske narodne armije i srpskih pobunjenika. Hrvatska je na koncu obranjena, ali na svoje priznate granice izišla je tek 6 godina poslije, nakon mirne reintegracije Istočne Slavonije i Podunavlja. Na ove važne datume podsjetili su i sudionici obilježavanja dvaju važnih obljetnica u Vukovaru. Vi imate ovdje ljudi koji su 2000. godine se vraćali ovdje, koji su doslovno kretali od početka, od nule. Dakle, smo imali ljude koji sa 40-50 godina života doslovno počinju ponovno kupovati stolove, stolice, tanjure, vilice, pribor i sve ostalo. Međunarodno priznanje Hrvatske postupno je slijedilo nakon proglašenja neovisnosti 25. lipnja 1991. godine. Istog dana razdruživanje je proglasila i Slovenija, a već idući dan novonastale države uzajamno su se i priznale. Vatikanska diplomacija kao prva u svijetu još je 3. listopada 1991. objavila da radi na međunarodnom priznanju Hrvatske. Kao prva međunarodno priznata država koja je priznala Hrvatsku, ostat će zapamćen Island, a istog dana to je učinila i Njemačka. Diljem Hrvatske tada se slavilo, ali vukovarski branitelji, desetkovani i ostavljeni na milost i nemilost neprijatelja, slavlje si nisu mogli priuštiti. Siguran sam da niko nije pomislio na nas, da je zbog nas priznata Republika Hrvatska. Ne samo radi vukovarskih branitelja, nego i dubrovačkih branitelja od Srđa, od Gospića, od Šibenika, od Zadra, od Siska, od Osijeka, od Vinkovaca, dečki koji su na ovaj dan 15.1. bili u rovovima. Nisu nam se sjetili, u to sam 100% siguran. 30 godina od međunarodnog priznanja Hrvatska je ostvarila strateške ciljeve članstva u NATO-u i krenula u ostvarenje novih prioriteta, ulazak u Schengen i eurozonu. Usprkos svim poteškoćama i izazovima novijeg modernog doba, Hrvatska i dalje ponosito stoji kao samostalna, suverena i neovisna država koja je ujedno i članica najprestižnijeg društva, društva europskih zemalja. Ali bez obzira na elitna članstva, prostora za razvoj i napredak ima više nego dovoljno. Moramo učiniti da živjeti u Iloku, u Vukovaru, u Vinkovcima, u Županji mora biti lakše, jeftinije nego živjeti u nekom drugom kraju, jer jednostavno ovdje je ugroza, ovdje stojimo najlošije. Župani Slavonske županije često komuniciraju, vrlo smo blizu u stavovima i naravno u okvirima mogućnosti proračuna tražit ćemo sasvim sigurno neke promjene, jer vidljivo je da su one potrebne. Uzalud nama i političarenje i politikanstvo ako ćemo tražiti bodove, a ljudi će odlaziti. Vjerujem da mi, prije svega i političari u gradu Vukovaru, svojom dnevnom lokalnom politikom moramo stvarati preduvjete i uvjete zajedništva, suživota, mira, ne uvjete tenzija, jer nažalost dosta mladih je iz grada Vukovara odselilo upravo radi tih tenzija
koje nisu dozvoljavale da se živi na jedan kvalitetan i slobodan način. Za kraj bi valjalo reći kako su na 30. obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske kao i 24. obljetnicu dovršetka procesa mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru vijence položili i svijeće zapalili ministar Banožić i predstavnici Vukovarsko-srijemske županije predvođeni županom Dekanićem kao i predstavnici grada Vukovara i političkih stranaka. I dalje najaktualnija tema u Hrvatskoj popis stanovništva. Evo i današnjih reakcija iz Vukovara. Promatrati samo ove statističke podatke u okviru posljednjih 7-8 godina nije realno. Sami ste rekli 30 godina priznanja države. Kad pogledate samo ovdje u Vukovaru, osvrnite se oko sebe i vidite koliko je ovdje mladih ljudi tih godina izgubilo život i koliko su oni mogli i trebali utjecati u samom procesu razvoja Republike Hrvatske, nadalje njihove, sve one generacije koje bi došle iza njih. Naravno da to treba promatrati u jednom političkom kontekstu odgovornosti za sve nas koji smo se odlučili uključiti u politički društveni život, djelovati da trebamo raditi više, bolje, kako bi ne samo razmišljali o povratku onih koji su otišli, nego i o stvaranju većih obitelji koji se ovdje nalaze. Svi oni, osobito političari koji se nalaze na lokalnim i regionalnim razinama, trebaju učiniti još veći angažman. Nije slučajno, kad pogledate statistiku, da se upravo to dogodilo najviše u 5 slavonskih županija, da se to događalo u županijama najčešće koje su upravo, kako sam rekao, bila ratna stradanja. Tako da imamo jedan koktel 30 godina kojem bi svi trebali podvući crtu i reći što ćemo dalje. Mislim da bi u ovoj priči svi trebali krenuti osobno. Dakle, svi znamo da u Hrvatskoj su obitelji sve manje članova, u prosjeku sve manje članova obitelji. Ispod dvoje djece smo u prosjeku. U nekom braku. Ja imam troje djece. Osvrnimo se svi oko sebe pa pogledajmo koliko smo i sami žrtvovali svoju neku ugodu, žrtvovali neki svoj komoditet da bi imali više djece. Za početak. Osim toga, na funkciji župana Vukovarsko-srijemske županije u proračunu za 2022. godinu je rezervirano skoro 10 milijuna kuna, a to je gotovo 10% proračuna za razna financiranja, mogu slobodno reći demografskih mjera. Mjere koje mogu u okviru ovog proračuna koji imamo poduzeti sam apsolutno poduzeo. Treba će nam svima malo više prisjećanja na one ideale koji su nas vodili kod stvaranja države, malo više razumijevanja jedni prema drugima i malo manje kritičnosti kada ne treba kritizirati. A povodom današnjih dvaju značajnih obljetnica ispred spomenika poginulim hrvatskim braniteljima i civilima u Bogdanovcima položeni su vijenci i upaljene svijeće. U okviru programa obilježavanja, a u organizaciji Zajednice povratnika Hrvatskog Podunavlja i općine Bogdanovci, svečano je otvorena i multimedijalna izložba fotografija Pravo na dom, a prikazani su i dokumentarni filmovi Velikosrpska agresija na Republiku Hrvatsku i predsjednik Republike Hrvatske dr. Franjo Tuđman u Hrvatskom Podunavlju 2. lipnja 1997. Za vrijeme Domovinskog rata općina Bogdanovci dala je veliku žrtvu za slobodnu i neovisnu Republiku Hrvatsku, a za posljedicu je 10% stanovništva bilo što prognano, što u izbjeglištvu, što ubijeno. Ipak, 30 godina kasnije, mještani, ali i načelnik Barun ne skrivaju ponos što je njihova općina dala obol u stvaranju suvremene i neovisne Republike Hrvatske. Jako je lijepo znati da je 30 godina prošlo i da danas stojimo u svojoj zemlji sretni i zadovoljni. Ali neke se stvari od završetka Domovinskog rata nisu riješile, istaknuo je Barun, navodeći kako je danas posebna prilika da se prisjetimo svih poginulih i umrlih hrvatskih branitelja, ratnih vojnih invalida, civilnih žrtava rata, kao i obitelji koje su u ratu izgubile svoje najbliže. Nažalost, još tragamo za nekim odgovorima. Institucije rade svoj posao, ali mislimo naravno da uvijek može bolje. I vjerujem da ipak majkama koji dalje traže svoje sinove, ipak je potrebna neka utjeha. Ali evo, ja se nadam da evo, zajednički sa institucijama i naravno evo, i sa zajednicom povratnika, da uspijemo doći do tih rješenja zajednički.
U sklopu obljetnice otvorena je i multimedijalna izložba fotografija nazvana Pravo na dom, koju su priredili Zajednica povratnika Osječko-baranjske županije i Hrvatski memorialno-dokumentacijski centar Domovinskog rata u suradnji s državnim arhivima u Osijeku i Vukovaru. Mi želimo pokazati da je u Hrvatskoj preko 500 tisuća ljudi u jednom trenutku 1991. godine ostalo bez prava na svoj vlastiti dom. Da je bilo protjerano, da ih nije nitko ništa pitao i da se ta nekakva agenda provlači dan danas. Tako su u izložbi korištene fotografije brojnih autora koji su bili svjedoci najtežih vremena hrvatske povijesti, a podijeljena je u 7 cjelina koje opisuju velikosrpsku agresiju, progonstvo, ulogu međunarodne zajednice u ratu na hrvatskom području, obnovu, povratak, ratne štete i razminiranje. Izložbu svakako želimo predstaviti i prikazati Ujedinjenim narodima na onom istom mjestu gdje je Srbija prikazala onu izložbu o Jasenovcu, onoj velikoj laži u kojoj su opet prikazali Hrvate kao genocidan narod i našeg blaženog Alojzija Stepinca kao zločinca. Dakle, mi sada sa ovom izložbom želimo na istom tom mjestu pokazati ovu stranu izložbe, pa neka onda svijet procijeni što je od te dvije istine istina. Izložba je osmišljena tako da s predstavljenih 110 fotografija priča nije završena, već će se ona dopunjavati i po potrebi mijenjati, ovisno o tome kada će se i kojoj publici predstavljati, kako bi u pojedinim situacijama bila što vjerodostojnija. A evo i aktualne epidemiološke slike Hrvatske. Zabilježeno je 8958 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a 35 osoba je umrlo, izvijestio je Nacionalni stožer. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 55046. Među njima je 1688 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 229 pacijenata. U samoizolaciji je trenutno 25990 osoba. Do danas je ukupno testirano 3.977.961 osoba, od toga 18.381 u posljednja 24 sata. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 263 su nove pozitivne osobe na COVID-19, potvrđene PCR testiranjem. Najviše iz Vinkovaca 84, a slijedi Vukovar s 34 novo oboljelih. Od posljedica bolesti uzrokovane koronavirusom preminule su dvije osobe. Dodajmo i da susjedna Osječko-baranjska županija bilježi rekordan broj novooboljelih od početka epidemije, 510. I na kraju dnevnika podsjećamo na vijesti koje su obilježile ovu subotu. Hrvatska je 15. siječnja 1992. godine međunarodno priznata, no tek 6 godina nakon toga na isti datum postala je i cjelovita. Mirnom reintegracijom Podunavlja ustavnopravni poredak Republike Hrvatske. Povodom dvaju važnih obljetnica vijenci položeni i u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Stišavaju se reakcije na rezultate popisa stanovništva. O ovoj temi govora je danas bilo i na obilježavanju u Vukovaru. Današnje dvije obljetnice prigodnim programom obilježene i u Bogdanovcima. Dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama. Od ekipe informativnog programa do sutra. Doviđenja.